Dan. Pozdravljam i otvaram 19. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Molim vas najprije da usvojimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Da li ste svi suglasni? Hvala vam lijepa. Konstatiram da smo usvojili dnevni red. Nekoliko uvodnih napomena prije nego što pređemo na prvu točku dnevnog reda koja se odnosi na tri zakona u kontekstu kaznenog postupka i onoga što će nam predstaviti ministar Šprlje. Najprije bih se osvrnuo na pozitivne vijesti koje smo dobili, evo, nakon Standard & Poor's, sada je i druga svjetska rating agencija Fitch proglasila naše izglede, dakle, iz negativnih u stabilne. To je drugi za redom pozitivan signal i vjerujem da je ohrabrujuće kako nas ključne svjetske rating agencije gledaju, kako prate našu fiskalnu, našu gospodarsku politiku, sve pokazatelje, napore koje ulažemo i za gospodarskim rastom i za vrlo razumnim, racionalnim upravljanjem javnih financija, i mislim da je to jako dobro, a nadam se da će i treća agencija, kada dođe vrijeme i kada ona bude davala svoje stavove samo o Hrvatskoj, također uvažiti napore koje i ova vlada poduzima. Drugo je jako dobar pokazatelj rasta industrijske proizvodnje. Mislim da je i taj podatak odličan, dakle, na kraju 2016. godine preko 14%. Mislim da je to jako dobro i znak da je proizvodnja u Hrvatskoj povećana. To su podaci koji su puno bolji nego niz godina ranije i naravno da svako gospodarstvo mora biti orijentirano na proizvodnju i to nam treba biti u svim resorima poticaj da budemo okrenuti prema poduzetnicima, radnicima i onima koji stvaraju dodanu vrijednost. A kad pri tom dodamo i pad nezaposlenosti, možemo konstatirati da smo, evo, u ovu 2017. godinu stvarno krenuli sa ohrabrujućim podacima. Da vodimo računa o gospodarskom partnerstvu sa ključnim europskim državama pokazalo je i održavanje foruma između hrvatskih i francuskih poduzetnika. Nekoliko vas ministara i ministrica bilo je na sastancima sa MEDEF-om, francuskom udrugom poslodavaca, koje je došlo zaista u vrlo snažnom sastavu sa velikim potencijalima gospodarske suradnje, gdje je Francuska među 10 najvažnijih trgovinskih partnera Hrvatske. Čini mi se da je 7. ulagač prema podacima iz 2015. godine. I meni je bilo zadovoljstvo razgovarati sa njima, jer ih dosta i poznam iz ranijih aktivnosti i očekujem da ćemo nastaviti suradnju sa jednom od ključnih europskih država koja je već i sada znatno prisutna na našem tržištu. Također bih spomenuo da smo, evo, zajedno sa kolegom Barišićem osnovali novo posebno stručno povjerenstvo za provedbu strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije. Njen sastav čine ugledni znanstvenici, profesori, ljudi koji se bave znanošću, koji se bave obrazovanjem, koji su svojim nacionalnim karijerama, europskom dimenzijom, međunarodnim ugledom dokazani stručnjaci. Imaju zadaću na uključiv, pluralistički način nastaviti provedbu strategije koju je usvojio Hrvatski sabor. Mislim da je to vrlo jasan signal vlade, pa i mene osobno kao predsjednika vlade, budući da je to povjerenstvo koje prije svega ima zadaću da pomaže predsjedniku vlade uz Ministarstvo znanosti i tehnologije, da daje akcent na rad provedbe ove strategije, i očekujem i od ministra i od svih drugih zainteresiranih aktera u društvu da zajedničkim naporima, tražeći konsenzus, stvaramo kvalitetne mlade ljude kroz naš obrazovni sustav, a da je taj obrazovni put zaista obilježen na pravi način i onim temeljnim znanjima o našem identitetu, našoj kulturi, hrvatskom jeziku, povijesti, ali isto tako da priprema mlade za specijalistička znanja, za daljnje usavršavanje i u konačnici za sve one kvalitete koje su mladima potrebne da zauzmu kritički stav o brojnim pojavnostima s kojima se susreću, i mogućnosti analize i sinteze, i u konačnici da budu konkurentni na tržištu rada, ne samo domaćeg, nego i europskog. Evo, ministre, vjerujem da ćete u tijesnoj suradnji sa ovim novim povjerenstvom dati dodatni zamah provedbi cjelovite obrazovne reforme.
Spomenut ću da smo održali i Vijeće za nacionalnu sigurnost sa predsjednicom Republike. Prvi put od kada je ova vlada stupila na dužnost, to je bilo prekjučer. Dali smo, odnosno usvojili smjernice radu Sigurnosno-obavještajne agencije, Vojno-sigurnosne obavještajne agencije. Niz ministara je sudjelovao na tom sastanku. Raspravili smo sigurnosno ozračje u zemlji, u našem okruženju, Europi i globalno i dobili odgovarajuće analize i saznanja naših službi. Mislim da su njihove procjene u velikoj mjeri podudarne i sa brojnim političkim analizama koje je relevantna ministarstva rade, prije svega Ministarstvo vanjskih poslova i Ministarstvo obrane, i očekujem da nam rad službi bude dodatan izvor donošenja prosudbi i odluka koje su utemeljene na činjenicama. Drago mi je da smo posjetili i novootvoreni kompleks ministre Krstičević, dežurnog borbenog dvojca, dakle vrlo zanimljiva i brza i učinkovita visoka spremnost naših oružanih snaga da štite hrvatski zračni prostor i na nacionalnoj razini, a i u kontekstu suradnje sa zapovjedništvom Sjevernoatlantskog saveza. Svi komplimenti za izvrsno obučene i uvijek spremne hrvatske pilote i naše zrakoplovstvo. Drago mi je da smo kolega Ćorić i ja jučer potpisali novi sporazum koji se odnosi na Nacionalno vijeće za umirovljenike. Bitan signal provedbi našega programa, boljem položaju hrvatskih umirovljenika, onom našem cilju da pokušamo mirovine do kraja ovog mandata povećati za 5%, ali i niz drugih mjera kako bismo podigli kvalitetu života naših sugrađana starije dobi i na jedan dijaloški način sa predstavnicima i Matice umirovljenika i sindikata pronalazili najbolja rješenja. Zahvaljujem i svim ministricama i ministrima koji su jučer bili kod predsjednice Republike i raspravljali sa članovima njenoga vijeća za gospodarska pitanja, niz sugestija koje mogu pomoći gospodarskom rastu i razvoju, dakle temeljnom cilju hrvatske vlade i našem programu. I vjerujem da ćemo neke od sugestija koje se čine kompatibilnim i svrhovitim uvrstiti i u naše aktivnosti, te vam stoga zahvaljujem na doprinosu raspravi i dijalogu sa stručnjacima koji podupiru rad predsjednice Republike. Evo, toliko za uvod. Molio bih sada ministra Šprlju da nam na jedinstven način predstavi prvu točku dnevnog reda, koja ima 3 podtočke, a one se odnosi na izmjene i dopune Zakona o kaznenom postupku, prestanak važenja Zakona o postupku oduzimanja imovinske koristi ostvarene kaznenim djelom i prekršajem i izmjenama Zakona o Uredu za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta. Riječ je o važnom paketu zakona koji se dijelom donosi s ciljem usklađivanja s pravnom stečevinom Europske unije, sa 4 direktive koje se tiču prava žrtava i oštećenika, prava na pristup odvjetniku, oduzimanje imovinske koristi ostvarene kaznenim djelima i kazneno-pravnoj zaštiti eura i drugih valuta od krivotvorenja. No temeljem već sada više mjesečnog rada radnih skupina koje koordinira ministarstvo, postoji još nekoliko značajnih izmjena koje naš zakon o kaznenom postupku čine učinkovitim, pa bi ja molio ministra Šprlju da pojasni nekoliko bitnih noviteta koji će, vjerujem, cijeli kazneni postupak učiniti boljim nego što je to u ovom trenutku. Ministre, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, poštovane kolege. Evo, ja bih istaknuo da je ovo jedan paket zakona koji pokazuje da je Republika Hrvatska predana poboljšanju i prava žrtava, i prava oštećenika, i prava osumnjičenika, te poboljšanju kaznenog postupka u cijelosti. Mi smo predani kao vlada da podižemo standarde postupanja u Republici Hrvatskoj i ovo je jedan paket zakona koji je upravo u tom smjeru. Ovim predlogom zakona predlažu se 7 izmjene i dopune Zakona o kaznenom postupku, kao izmjene Zakona o USKOK-u, te prestanak važenja Zakona o postupku oduzimanja imovinske koristi. A razlog za predlaganje sveobuhvatne intervencije u čak 3 zakona je prvenstveno usklađenje domaćeg kaznenog zakonodavstva s pravnom stečevinom Europske unije, i to direktivom Europskog parlamenta i vijeća o uspostavi minimalnih standarda za prava, potporu i zaštitu žrtava kaznenih djela,
direktivom Europskog parlamenta i vijeća o pravu na pristup odvjetnika u kaznenom postupku i u postupku na temelju Europskog uhidbenog naloga, te o pravu na obavješćivanje treće strane u slučaju oduzimanja slobode i na komunikaciju s trećim osobama i konzularnim tijelima. Direktivom Europskog parlamenta i vijeća o zamrzavanju i oduzimanju predmeta imovinske koristi ostvarene kaznenim djelom u Europskoj uniji, te direktivom Europskog parlamenta i vijeća o kazneno-pravnoj zaštiti eura i drugih valuta od krivotvorenja. Međutim, nismo stali na tome. Preostale izmjene rezultat su potreba na koje je ukazala praksa, uklanjanja uočenih nejasnoća i usklađivanja sa mjerodavnim nacionalnim pravom. Kao neke od važnijih treba istaknuti sljedeće izmjene. Predlažu se izmjene u institutu jamstva na način da bi se istražni zatvor mogao ukinuti i zamijeniti jamstvom samo u slučaju ako je određen zbog toga što je osoba za koju postoji osnovana sumnja da je počinila kazneno djelo u bijegu ili ako osobite okolnosti upućuju na opasnost da će pobjeći. Stav je Ministarstva pravosuđa kako bi institut jamstva kao mjera osiguranja nazočnosti okrivljenika u kaznenom postupku svakako trebalo regulirati znatno restriktivnije u odnosu na postojeće zakonsko rješenje. Stoga se predlaže rješenje da institut jamstva ne može zamijeniti istražni zatvor u slučajevima koluzijske opasnosti kod utjecaja na svjedoke i uništavanje dokaza, iteracijske opasnosti, odnosno ponavljanja kaznenih djela, i opasnosti od uznemiravanja javnosti kod kaznenih djela za koje je moguće izreći dugotrajni zatvor, a okolnosti kaznenog djela su posebno teške. Na isto je ukazao i Ustavni sud u svojoj odluci iz 2015. godine. Predlaže se obvezu policije da promptno obavijesti državnog odvjetnika o poduzetim izvidima u roku od 24 sata, zamijeniti obvezom pravovremenog obavješćivanja o poduzetim radnjama. Naime, predmet to ima za cilj ubrzati postupanje policije i povećati njezinu učinkovitost, smanjujući nepotrebno administriranje na najmanju moguću mjeru, ali uz zadržavanje kontrole državnog odvjetnika nad radnjama koje policija provodi u prethodnom postupku. Također je jasnije propisana ovlast policije da samostalno poduzima hitne dokazne radnje na način da bi za kaznena djela za koje je propisana kazna zatvora teža od 5 godina, u slučaju postojanja opasnosti od odgode i potrebe provođenja dokazne radnje, policija odmah obavještavala državnog odvjetnika, osim za provođenje dokazne radnje privremeno oduzimanja predmeta i pretrage. Novo se i da bi državni odvjetnik mogao poduzimanje hitnih dokaznih radnji prepustiti policiji. S tim u vezi ističe se da su Ministarstvo unutarnjih poslova i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske suglasni svakim prijedlogom, odnosno uređenjem, to tim više što je suradnja ta dva tijela detaljno propisana protokol u njihovu međusobnoj suradnji. U odnosu na rad državnih odvjetništava predlaže se izmjene kojima je cilj dodatno uravnotežiti zahtjev za učinkovitošću kaznenog progona sa zahtjevom za zaštitu prava obrane. Tako se uvodi institut proširenja istrage koji je poznavao i Zakon o kaznenom postupku iz 1997. godine, a koji je nužno ponovo propisati zbog potreba na koje je ukazala svakodnevna primjena Zakona o kaznenom postupku u radu državnih odvjetništava. Uz to predlaže se jednostavniji koncept produljenja istrage radi rasterećenja državnih odvjetnika od administriranja prilikom formalnog produljenja istrage. Produljuju se prekluzivni rokovi za podizanje optužnica uz uvođenje instituta povrata u prijašnje stanje ukoliko optužnica nije podignuta u zakonskom roku iz opravdanih razloga, o čemu odlučuje sud. Nadalje, detaljno su normirani instituti povlačenja optužnice i vraćanja optužnice, čija je podnormiranost u praksi izazvala određene nedoumice. Paralelno s donošenjem zakona i dopunama Zakona o kaznenom postupku, predviđa se donijeti zakon o izmjenama Zakona o USKOK-u, te zakon o prestanku važenja Zakona o postupku oduzimanja imovinske koristi. Paralelnim stupanjem na snagu sva tri zakona, na jednom će mjestu Zakon o kaznenom postupku, kao organskom zakonu, biti objedinjene sve odredbe koje se tiču oduzimanja imovinske koristi ostvarene kaznenim djelom i to u odnosu na sva kaznena djela, dakle uključujući i ona iz kataloga članka 21 Zakona o USKOK-u. Hvala lijepa. Hvala lijepa ministre. Evo, radi se o važnim izmjenama ZKP-a. Ja bih vas molio da nakon sjednice Vlade na posebnoj konferenciji za medije malo detaljnije javnosti predstavite ove ključne akcente koji će naravno biti temeljito raspravljeni kasnije u okviru procedure u Hrvatskom saboru. Tko je za usvajanje ova tri prijedloga nacrta zakona? Hvala, konstatiram da smo ih usvojili. Prelazimo na točku 2 dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o pokretanju postupka pregovora o sklapanju temeljnog kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama i imenovanju pregovaračkog odbora Vlade Republike Hrvatske. Evo, kao što smo i najavili više puta, nakon uspješno završenih pregovora sa službenicima u državnim službama, nastavljamo naš socijalni dijalog s našim partnerima, sa sindikatima javnih službi. Kolega Ćorić, koji je dobro vodio prvi dio ovih razgovora na samom početku rada ove vlade, sada će biti na čelu i ovog novog pregovaračkog odbora zajedno sa nizom drugih kolega ministrica i ministara, pa vas molim, doktore Ćorić, da nam malo pojasnite prijedlog ove odluke. Izvolite.
Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Dakle, temeljni kolektivni ugovor za službenike i namještenike u javnim službama kojim se utvrđuju prava i obveze zaposlenih u javnim službama bio je sklopljen dana 12. prosinca 2012. godine te je bio na snazi do 12. prosinca 2016. godine, nakon čega je uslijedilo razdoblje produžene primjene u trajanju od 3 mjeseca sukladno Zakonu o radu. To razdoblje ističe 12. ožujka 2017. godine. Ovom odlukom predlaže se pokretanje postupka pregovora u sklapanju novog temeljnog kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama, te u tom cilju isto tako imenovanje pregovaračkog odbora Vlade Republike Hrvatske s ministrima koji su tu navedeni, dakle, potpredsjednica Vlade doktorica Martina Dalić, doktor Ivan Kovačić, doktor Zdravko Marić, profesor doktor Milan Kujundžić, profesor doktor Pavo Barišić, gospođa Nada Murganić, doktorica Nina Oboljen-Koržinek i ja kao član tog pregovaračkog odbora. Ono što svakako želim naglasiti da naš kontinuirani dijalog sa socijalnim partnerima potvrđujemo i odlukom o pokretanju postupka pregovora o sklapanju temeljnog kolektivnog ugovora i da se nadamo da ćemo u konstruktivnoj raspravi sa predstavnicima sindikata iz javnih službi naći rješenje i kreirati, odnosno sklopiti temeljni kolektivni ugovor za službenike i namještenike u javnim službama. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa ministru Ćoriću. Tko je za ovaj prijedlog odluke? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga prihvatili. Prelazimo na 3. točku dnevnoga reda. Riječ je o interpelaciji o radu Vlade radi postupanja Vlade vezane uz najavljenu renacionalizaciju INA-e, privatizaciju 25% manje jedne dionice HEP-a. Riječ je o prijedlogu koji je podnijelo 19 zastupnika u Hrvatskom saboru, a vezano je uz naravno aktivnosti koje smo donijeli glede povratka INA-e u hrvatsko vlasništvo. Vlada je na temelju doprinosa niza relevantnih ministarstava pripremila naravno svoj dokument, a na temelju njega mi ne prihvaćamo zaključke iz interpelacije navedenih 19 zastupnika, stoga što ih smatramo neosnovanima i želimo još jednom ponoviti kako INA naša strateška kompanija, kako sve odluke koje u vezi nje donosimo odgovorno i na temelju i pravnih i političkih i gospodarskih procjena važnih i za hrvatsko gospodarstvo i za našu energetsku stabilnost i sigurnost. Dodat ću još prije nego što dam riječ ministru zaštite okoliša i energetike kolegi Dobroviću da smo jučer putem naših pravnih zastupnika podnijeli tužbu za poništaj odluke arbitražnog suda pred Saveznim švicarskim sudom uz navođenje argumentirano niza procesno-pravnih razloga i vjerujemo i nadamo se da će te razloge Savezni švicarski sud temeljito uzeti u obzir pri odlučivanju o ovoj tužbi. Sada bih molio ministra Dobrovića da nam danas izvijesti o stavu Vlade glede interpelacije. Izvolite. Hvala lijepo. Poštovani predsjedniče Vlade, potpredsjednici, kolegice i kolege ministri. Predsjednik Vlade je već u uvodu prilično dobro rekao sadržaj ovog izvješća, no ukratko ću reći glavne značajke. Dakle, Vlada smatra kako je zbog očuvanja poslovanja INA-e potrebno otkupiti suvlasnički dio od MOL-a, čime bi Republika Hrvatska stekla većinsko vlasništvo. Vezano uz predložene zaključke, ističem da je Vlada na to detaljno odgovorila u izvješću, a ovdje ću se osvrnuti na zahtjev da Vlada u roku 90 dana obavijesti Sabor o analizi troška i koristi renacionalizacije INA-e, kao i da se utvrdi da je Hrvatski sabor protivi privatizacije HEP-a radi renacionalizacije INA-e, te da se zaduži Vladu za izradu drugih modela financiranja. Donošenje takvih zaključka smatramo potpuno preuranjenim, jer je Vlada osnovala savjet za pregovore s MOL-om, kroz koji će se dobiti cjelovitu informaciju baziranu na tehničkim, pravnim i ekonomskim analizama, te donijeti odluku koji model reotkupa MOL-ovog udjela u INA-i je najbolji za Hrvatsku. Stoga Vlada nije suglasna s usvajanjem zaključaka iz interpelacije u Hrvatskom saboru, te predlažemo da se
prihvati pripremljeno izvješće za Sabor. Hvala lijepo. Hvala. Kolega Dobrović, da li netko želi komentirati eventualno ovo izvješće? Ukoliko nema, tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo ga usvojili i da ćemo ga uputiti u Hrvatski sabor. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu uredbe o financijskoj strukturi omotnice za program izravnih plaćanja u 2016. godini. Vrlo bitna odluka i ja se nadam i korisna za brojne korisnike i poljoprivrednike. Molim ministra Tolušića, ministra poljoprivrede, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala predsjedniče. Lijep pozdrav vama, do predsjednicima i naravno kolegama i kolegicama ministrima i ministricama. Prije svega ova uredba, odnosno prijedlog uredbe o financijskoj strukturi omotnice za program izravnih plaćanja u 2016. je zapravo temelj za isplatu poticaja u ovoj tekućoj 2017. godini. Evo, zahvaljujući vašem razumijevanju, naravno i razumijevanju ministra financija, osigurali smo 3,7% više sredstava nego što je to bilo u prošlom razdoblju, znači za isplatu izravnih plaćanja u sektoru poljoprivrede. Prijedlogom uredbe se utvrđuje struktura raspodjele sredstava osiguranih u državnom proračunu za 2017. kojima se financira program izravnih plaćanja za 2016. u okviru zajedničke poljoprivredne politike Europske unije, i to u dijelu hrvatskog učešća ili takozvanih dopunskih nacionalnih izravnih plaćanja. Kao i do sada, za većinu mjera unutar programa osigurano je financiranje na razini 80% njihovih omotnica, ali ove godine, zahvaljujući ovom povećanju koje smo dobili u državnom proračunu, neke mjere će dobiti i 100% omotnice. Prije svega se tu radi, znači, u sektoru program izravnih plaćanja predviđeno maksimalno financiranje na razini 100% omotnice za mjere proizvodno vezanih potpora, i to za krave u proizvodnji mlijeka, krave dojlje, tov goveda, ovce i koze, te voće i povrće. Znači, ove mjere koje smo odabrali da ih financiramo 100%, usmjerene su na sektor proizvodnje mlijeka i mesa, koji se već nekoliko godina bori sa tržnim problemima, te na sektor proizvodnje voća i povrća, koji je prošle godine pretrpio velike štete, iako je vlada pomogla i sa štetom za elementarnu nepogodu od mraza, ali još uvijek je u tom sektoru zapravo veliki problem vezan uz sve to. Stvarni trošak državnog proračuna za financiranje programa izravnih plaćanja u 2016. godini iznosi 1 milijardu kuna, a iznos financiranja iz EU fondova 1 660 000 000 kuna. Hvala i predlažem da se predložena uredba usvoji i nakon nje možemo krenuti sa isplatom poticaja već ovaj mjesec. Hvala lijepa ministre Tolušiću. Dakle, evo, kako godine idu, tako se sredstva iz proračuna Republike Hrvatske smanjaju, a povećavaju izravna plaćanja koja dolaze iz europskog proračuna do 2020. neke. Mislim da će ta mjera biti još povoljniji za hrvatski proračun, a siguran sam da je i jedno i drugo dobro i korisno za naše poljoprivrednike. Tko je za usvajanje ove uredbe? Zahvaljujem, konstatiram da smo je usvojili. Prelazimo na petu točku dnevnog reda. Prijedlog uredbe o izmjenama i dopunama uredbe o postupku davanja koncesije na pomorskom dobru. Molim ministra Butkovića da nas izvijesti. Izvolite. Predsjedniče, gospodo potpredsjednici, kolegice i kolege, predloženom uredbom o izmjenama i dopunama uredbe o postupku davanja koncesije na pomorskom dobru dopunjuje se popis ostalih gospodarskih djelatnosti za koje se može dati koncesija, utvrđuje se osnovica za obračun promjenjivog dijela koncesijske naknade za gospodarsko korištenje brodogradilišta, te se mijenjaju kriteriji za ocjenjivanje ponuda. Predloženom izmjenom dopunjuje se popis gospodarskih djelatnosti sljedećim aktivnostima: akvagan, zipline, skilift, arheološki park, podmorski park, za koje se može dati koncesija u cilju uklanjanja eventualnih nedoumica o mogućnosti obavljanja navedenih djelatnosti i radi utvrđivanja početnih naknada. Briše se dio kriterija za ocjenjivanje ponuda, s tim u vezi briše se i dio formula i način izračuna. Ovom izmjenom ostaju tri kriterija: ponuđeni iznosi stalnog dijela koncesijske naknade, promjenjivi dio i ukupni iznos investicijskog ulaganja prema studiji gospodarske opravdanosti. Prema dosadašnjim kriterijama, novoosnovana društva bila su u nepovoljnijem položaju, budući da je prevladavajući utjecaj bodova bio na strani ostvarenih prihoda i dobiti u ranijim godinama. Ovom izmjenom ta nepravilnost se otklanja.
Zbog specifičnosti načina poslovanja brodogradilišta, drugačije se definira prihod. U postojećoj uredbi to je ukupan prihod koncesionara, a koji je temelj za obračun promjenjivog dijela koncesijske naknade i to na način da se osnovica za obračun koncesijske naknade izračunava bez da u istu ulazi trošak materijala i sirovina koje nabavlja brodogradilište na tržištu i koji nisu rezultat rada na pomorskome dobru. Ova izmjena služi kao rasterećenje poslovanja brodogradilišta, odnosno podizanje njihove konkurentnosti. Hvala lijepa ministru Butkoviću. Da li ima nekih komentara? Ukoliko nema, tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo usvojili prijedlog uredbe o izmjenama uredbe o postupku davanja koncesije na pomorskom dobru. Sada prelazimo na 6. točku dnevnog reda koja ima nekoliko podtočaka. Pa bih ja zamolio državnu tajnicu Lidiju Pelivan-Stipetić, budući da su sve iz domene Ministarstva unutarnjih poslova, riječ je o izmjenama i dopunama uredbe o unutarnjem ustrojstvu MUP-a, izmjeni uredbe o klasifikaciji radnih mjesta policijskih službenika, izmjene uredbe o plaćama policijskih službenika, izmjene i dopuni uredbe o područjima, sjedištima, vrstama i kategorijama policijskih uprava i policijskih postaja, te prijedlog odluke o davanju odobrenja MUP-u za zapošljavanje na određeno vrijeme, da u jednom paketu prezentirate sve ove akte. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Prijedlogom ove uredbe mijenja se ustroj Ministarstva unutarnjih poslova u dva dijela. U dijelu koji se odnosi na ustroj poslove granične policije, te u dijelu koji se odnosi na ustroj samostalnog sektora za šengensku koordinaciju i projekte Europske unije. S obzirom da su završeni radovi na izgradnji tranzitnih prihvatnih centara za strance u Trilju i Tovarniku, te uzimajući u obzir zahtjeve Europske unije u vezi suzbijanja nezakonitih migracija kroz osiguranje svih potrebnih uvjeta za učinkovit nadzor državne granice, ovim prijedlogom uredbe, dakle, ustrojavaju se tranzitni prihvatni centri za strance u Trilju i u Tovarniku. Nadalje, nakon ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju, došlo do višestrukog povećanja količine financijskih sredstava iz fondova Europske unije, za koje je Ministarstvo unutarnjih poslova imenovano odgovornim tijelom. Također, dogodilo su se i značajne promjene u postupcima, raspodjeli zadaća i odgovornosti, te su postavljeni znatno kraći rokovi za korištenje sredstava u odnosu na IPA program. Stoga je nužno potrebno u MUP-u ojačati liniju rada koja se bavi poslovima vezanim uz korištenje Fonda za unutarnju sigurnost i Fonda za azil, migraciju i integraciju, na način da se ustrojava služba za fondove Europske unije s tri niže ustrojstvene jedinice. Odjelom za područje azila, migracije i integracije, odjelom za područje granice i viza i odjelom za područje policijske suradnje, prevencije i suzbijanja kriminala te upravljanja krizama. Sve ove opisane izmjene i dopune unutarnjeg ustrojstva Ministarstva unutarnjih poslova reflektiraju se i na uredbe o plaćama policijskih službenika, uredbu o klasifikaciji radnih mjesta policijskih službenika i uredbu o područjima, sjedištima, vrstama i kategorijama policijskih uprava i policijskih postaja, radi čega je ove uredbe potrebno istodobno na odgovarajući način izmijeniti i dopuniti. A vezano za točku 6.2, odnosno prijedlog odluke o davanju odobrenja za zapošljavanje na određeno vrijeme, Ministarstvo unutarnjih poslova ima potrebu za zapošljavanjem na određeno vrijeme novih 30 državnih službenika zbog privremenog povećanja opsega poslova nastalog zbog povećanja broja tražitelja međunarodne zaštite te preuzetih međunarodnih obveza Republike Hrvatske, zbog čega se predlaže Vladi Republike Hrvatske donošenje ove odluke o davanju odobrenja Ministarstva unutarnjih poslova za novo zapošljavanje. Zahvaljujem. Hvala vam lijepa. Mislim da je dobro da su završeni radovi na centrima za strance i u Trilju i u Tovarniku i na taj način pokazujemo bolju pripremljenost za eventualne migracijske rizike. Jedna od tema Europskog vijeća koja će biti na Malti, o čemu smo razgovarali jučer, pripremajući se za njega, bit će vanjski aspekti migracija i važno je da Hrvatska i sve njene relevantne službe budu u dobroj pripravnosti, a usporedno sa pripremama za ulazak u šengenski sustav i zato je dobro da se jačaju i ljudski i administrativni kapaciteti i mislim da je dobro da smo praktički do kraja iskoristili omotnicu koju smo dobili prigodom pregovora o pristupanju i očekujem daljnji napredak prigodom evaluacije naše spremnosti od strane Europske komisije. Tko je za paket ovih akata? Zahvaljujem, konstatiram da smo ih usvojili. Prelazimo na 7. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu uredbe o unutarnjem ustrojstvu Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Dakle, to je jedan od naših središnjih državnih ureda koji je preuzeo
dosadašnje službenike digitalno-informacijskog dokumentacijskog ureda Vlade Republike Hrvatske. Važan politički signal ove Vlade o tome što je to digitalno društvo, digitalno gospodarstvo, kako vidimo radna mjesta budućnosti i kako da Hrvatska ide u korak sa najnaprednijim društvima i gospodarstvima. Pa evo, molim potpredsjednika Vlade i ministra uprave, kolegu Kovačića, da nas izvijesti o sadržaju ove uredbe. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Poštovane kolegice i kolege, dakle, Središnji državni ured za razvoj digitalnog društva ustrojen je Zakonom o ustrojstvu i djelokrugu ministarstava i drugih središnjih tijela državne uprave, te je temeljem tog zakona preuzeo poslove, opremu, sredstva za rad, financijska sredstva, prava, obaveze, kao i 24 državna službenika i namještenika do tadašnjeg digitalnog informacijsko-dokumentacijskog ureda Vlade Republike Hrvatske. Osim poslova koje je prije obavljao digitalno-informacijski dokumentacijski ured, Središnji državni ured za razvoj digitalnog društva obavlja upravne i stručne poslove koji se odnose na razvoj državne informacijske infrastrukture, razvija standarde informacijske opreme u javnom sektoru, sudjeluje u donošenju i praćenju provedbe zakona i propisa u području informacijsko-komunikacijske tehnologije, te predlaže Vladi Republike Hrvatske donošenje strategije popularizacije informacijske pismenosti u Republici Hrvatskoj. U 2017. godini osigurana su sredstva u državnom proračunu Republike Hrvatske za administraciju i upravljanje Središnjeg državnog ureda, te se stoga i predlaže Vladi usvajanje prijedloga uredbe o unutarnjem ustrojstvu Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Hvala. Hvala lijepa kolegi Kovačiću. Da li ima nekih komentara? Relevantni resori su se očitovali, jer ovo je tema koja se tiče naravno i drugih ministarstva, osobito Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, Ministarstva gospodarstva, ali i Ministarstva uprave između ostaloga. Tko je za ovu uredbu? Zahvaljujem. Usvojili smo uredbu novog Središnjeg državnog ureda. Prelazimo na 8. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu uredbe o dopuni uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova u javnim službama. Riječ je o propisivanju jednog specifičnog radnog mjesta voditelja deska Kreativne Europe, Ured Medija Hrvatska. Molim ministricu Ninu Obuljen Koržinek da predstavi ovu točku dnevnog reda. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Dakle, Zakonom o audiovizualnim djelatnostima propisane su djelatnosti Hrvatskog audiovizualnog centra u okviru kojeg djeluje DES Kreativne Europe Ured Medija, koji provodi program Kreativna Europa pod program Medija. Odredbama okvirnog partnerskog sporazuma za bespovratne potpore sa višestrukim partnerima koji je potpisan u svibnju 2015. godine između Izvršne agencije za obrazovanje, audiovizualne djelatnost i kulturu Europske komisije i Ministarstva kulture, predviđeno je zadržavanje Deska Kreativne Europe u okviru Hrvatskog audiovizualnog centra, te je slijedom toga potrebno za obavljanje složenih međunarodnih poslova i zadaća predvidjeti radno mjesto voditelja Deska Kreativna Europa, imajući u vidu da se radi o položaju, odnosno radnom mjestu koje obuhvaća opis poslova koji su između ostalog vezani uz provedbu podprograma Medija, za što se traže posebna znanja i sposobnosti, po donošenju ove uredbe općim aktom audiovizualnog centra propisat će se uvjeti za obavljanje poslova ovog radnog mjesta. Dobro. Hvala lijepa ministrice. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo usvojili ovaj prijedlog dopune uredbe. Prelazimo na 9. točku dnevnog reda. Riječ je o načinu odluci koja se tiče načina podmirivanja potraživanja od trgovačkog društva Cimos DD Slovenija. O tome je bilo riječi već u javnosti proteklih dana i molio bih ministra državne imovine, kolegu Marića, da nas obavijesti. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Riječ je o potraživanju starom 21 godinu, nastalom temeljem kredita u iznosu 20 milijuna eura kojega je Riječka banka odobrila Cimosu Koper, a kojega nije uspjela naplatiti. U veljači 1996. godine Riječka banka propada, a Republika Hrvatska je iz proračuna sanira i preuzima dug Cimosa, te ga prenosi na Državnu agenciju za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka. 1999. godine Cimos i Državna agencija za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka potpisuju sporazum o načinu podmirenja Cimosovog duga po kojemu Republika Hrvatska ispunjuje sve svoje obveze, a Cimos samo djelomice.
Potom 15 godina nitko u ime Republike Hrvatske nije poduzeo niti jednu pravnu radnju, niti aktivnost, s ciljem pokušaja da CIMOS ispuni preuzete obveze iz sporazuma. Tek u studenom 2015. Državna agencija poziva CIMOS na ispunjenje obveza, a zbog izostanka odgovora u veljači 2016. Državna agencija raskida sporazum. U lipnju 2016. potencijalni investitor CIMOS-a nudi otkup potraživanja od Državne agencije za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka za iznos 3,2 milijuna eura s počekom od 10 godina i isplatom u dvije rate nakon 13 i 16 godina. Državna agencija nije prihvatila ni razgovore o ovoj ponudi, te je potom DUTB, a to je Slovenska banka za sporna potraživanja, 21. prosinca 2016. ponudila otkup potraživanja od Državne agencije za 3,5 milijuna eura, plativo odmah po potpisu sporazuma. Nakon pregovora koje sam vodio sa slovenskim ministrom gospodarstva, gospodinom Počivalšekom, slovenski DUTB je 20. siječnja ove godine povećao ponudu na 5 milijuna eura, a 30. siječnja ove godine na konačnih 7 milijuna eura plativo u roku 15 dana po potpisu sporazuma. S obzirom da se prihvaćanjem ponude rješava 20-godišnji zapušteni predmet i spašava 4000 radnih mjesta, od kojih je 1200 u Hrvatskoj, te da se zadržava proizvodnja u Hrvatskoj, predlažemo vladi donošenje ove odluke o načinu podmirenja potraživanja od trgovačkog društva CIMOS Slovenija. Hvala lijepo. Hvala ministru Mariću. Smatramo da je ovo u ovim okolnostima najpovoljnije moguće rješenje, a osobito glede zadržavanja radnih mjesta velikog broja naših ljudi u Istri. I nadam se da će ovo i naši prijatelji u Istri cijeniti ovakvu vrstu odluke o načinu podmirivanja potraživanja od trgovačkog društva CIMOS. Zahvaljujem vam na angažmanu, vama i svim drugim resorima koji su pridonijeli da iznađemo ovo rješenje i dijalogu koju ste vodili sa slovenskim kolegama. Tko je za? Hvala. Konstatiram da smo usvojili ovu odluku. Prelazimo na 10. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o osnivanju radne skupine za izradu nacrta prijedloga zakona kojim će se urediti zapošljavanje i rad učenika i studenata. Dakle, riječ je o vrlo važnom iskoraku suradnje i pružanja ruke partnerstva mladima. Molim ministra Barišića da predstavi ovu odluku. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. U Ministarstvu financija održan je 13. siječnja 2017. sastanak s predstavnicima studenata i studentskih zborova svih sveučilišta i veleučilišta Republike Hrvatske. I na tom sastanku je potaknut zaključak da se predloži osnivanje jedne radne skupine koja bi trebala izraditi nacrt prijedloga zakona kojim će se na sustavan i cjelovit način urediti sva pitanja vezana za zapošljavanje i rad učenika i studenata. Jer učenici i studenti mogu povremeno raditi ako redovno pohađaju srednju školu ili su redoviti studenti. U tom slučaju mogu raditi posredstvom ovlaštenih posrednika. S njima se tad ne sklapa uobičajeni ugovor o radu, nego ugovor o djelu koji se za učenike naziva ugovor o povremenom radu redovitog učenika, a za studente ugovor o djelu redovitog studenta. Kod studenata propisi ne ograničavaju opseg rada, odnosno oni mogu raditi tijekom cijele godine, a kod učenika rad je dopušten tijekom ljetnih, proljetnih i zimskih praznika. Upravo je povremenost rada karakteristika koje uveliko obilježava rad učenika i studenata i razlikuje ih od uobičajenih radnika, pa i u tretmanu njihovih zarada. Učenici i studenti ovlaštenim posrednicima prije sklapanja ugovora moraju dostaviti potvrdu o redovitom studiranju ili pohađanju srednje škole. Kako se studenti zapošljavaju na temelju odredaba pravilnika o posredovanju pri zapošljavanju redovitih studenata, a učenici na temelju pravilnika u svezi sa zapošljavanjem izvan Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, uočena je potreba cjelovitog uređenja ove problematike kroz jedan jedinstveni zakon. Ovim zakonom vlada će s jedne strane po prvi puta cjelovito urediti područje koje je više od 20 godina regulirano djelomično, prilično konfuzno i ad hoc kada su se pojavljivali određeni problemi. S druge strane, vlada time pokazuje iznimnu socijalnu zauzetost i odgovornost prema mladim ljudima, učenicima i studentima,
koji će svojim radom i prihodima sebi i svojim obiteljima omogućiti i olakšati školovanje. Isto tako, vlada šalje poruku cijelom društvu da je povremeni rad i zapošljavanje studenata i učenika društveno vrijedno i korisno. Kao što reformom obrazovanja vlada uređuje i modernizira školski sustav kako bi mogao odgovoriti izazovima suvremenog doba, tako i uređivanjem pitanja zapošljavanja i rada učenika i studenata poručuje da je mlade ljude potrebno i poželjno uključivati i pripremati za moderno tržište rada. Hvala ministru Barišiću. Kolega Marić, hoćete vi nešto dodati nakon onih razgovora sa studentima? Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade. Pa evo, ministar Barišić je, mislim, sve jako lijepo sublimirao i rezonirao ovu odluku koju danas stavljamo na stol i na glasanje. Mi smo imali taj sastanak i možemo tako reći da porezna reforma koju smo mi kao vlada uputili u Hrvatski sabor, sabor usvojio i koja je stupila na snagu je na neki način bila i povod za, ja ću reći, konstruktivan dijalog sa predstavnicima studentskih udruga koji između ostalog rezultirao time da smo naravno našli rješenje ne samo za porezni tretman. Reći ću da smo sukladno dogovoru na spomenutom sastanku mi u Ministarstvu financija u Poreznoj upravi ubrzali rad na izradi tog pravilnika, dakle podzakonskog akta Zakona o porezu na dohodak, i u odnosu na prvotno predviđenih 90 dana zapravo donijeli ga u roku 30 dana kako smo i dogovorili. Dakle, on je bio poslan prije nekoliko dana na mišljenje studentima, odnosno predstavnicima studentskih udruga, u skladu je sa našim razgovorima i on je objavljen i stupio je na snagu. Međutim, ono što je isto tako jako važno, da je zapravo taj porezni aspekt bio zapravo samo povod na ovu, ipak ja bih rekao, temeljitiju, cjelovitiju priču kojom zapravo između ostalog i ovom odlukom formalno i pokrećemo, a to je adresiranje problematike cjelokupnog, dakle, rada, povremenog rada učenika i studenata. I ono što smo također vrlo jasno i mi kao vlada predložili i predstavnici vlade na tom sastanku, studenti se s tim složili, da zapravo idemo upravo na jedno cjelovito zakonsko rješenje. Ministar je dobro jako rekao, dakle, mi smo do sada praktički imali cijelo vrijeme podzakonske akte koji su bili na snazi i kojima se regulirao ovaj rad. Doduše, čak jedan od podzakonskih akata datira još u 96. godinu. Dakle, mnoga rješenja koja su tamo predviđena zapravo su dobrim dijelom zastarjela. Tako da se nadamo i siguran sam zapravo prema onome i iskustvima koje smo imali sa predstavnicima studentskih udruga da će se taj konstruktivni dijalog nastaviti i da ćemo do kraja lipnja imati jedno pravo cjelovito rješenje. Evo, hvala lijepo. Dobro. Hvala ministre Marić. Evo, bit će u ovoj radnoj skupini predstavnik Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Evo, pozivamo učenike, studente, predstavnike studentskih centara da se aktivno uključuju u radnu skupinu i da sva rješenja i pitanja kojima se regulira okvir njihovog zapošljavanja, rada, uredi na najprimjereniji način u skladu sa hrvatskim propisima i u skladu sa željama pa i ambicijama mladih ljudi da i uče i rade i nastoje pridonijeti kvaliteti svoga života. Ovo je vlada koja je otvorena prema mladima i napravit će iskorake u partnerskom duhu. Tko je za ovu odluku? Hvala, konstatiram da smo ju usvojili. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda, prijedlog odluke o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom. Molim ministricu Žalac da nas izvijesti. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče, poštovani potpredsjednici, kolegice i kolege ministri, državni tajnici. Vlada Republike Hrvatske je donijela 16. ožujka 2016. godine odluku o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom, te se istom imenuje nacionalni koordinator za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom, dok se van snage stavlja odluka o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom od 26. ožujka 2015. godine. Nacionalnim koordinatorom imenovana je Sonja Bošnjak-Čikotić, zamjenica ministra regionalnog razvoja fondova Europske unije, obzirom da je gospođa Sonja Bošnjak s danom 24. studenim 2016. razriješena dužnosti zamjenice ministra regionalnog razvoja fondova Europske unije, potrebno imenovati novog nacionalnog koordinatora. Slijedom navedenog, potrebno je postojeća odluka o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom staviti izvan snage te donijeti novu odluku o imenovanju nacionalnog koordinatora za programe pomoći i suradnje s Europskom unijom.
Predlažemo Vladi Republike Hrvatske da se nacionalnim koordinatorom imenuje Velimir Žunac, državni tajnik Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. I dozvolite samo da na kraju obrazložim što je posao nacionalnog koordinatora. On je zadužen za sveukupnu koordinaciju predpristupne pomoći i pomoći u okviru programa IPA i prijelaznog instrumenta i u okviru svojih ovlasti potpisuje sporazume o financiranju IPA i prijelaznog instrumenta, godišnje izvješće o provedbi programa IPA, svu službenu korespondenciju prema Europskoj komisiji i korisnicima te ostalim tijelima u sustavu, zahtjeve za izmjenama projektnih sažetaka i također nacionalni koordinator odgovoren je za međuplaćanje i održivost projekata nakon završetka njihove provedbe. Hvala lijepa. Hvala ministrici Žalac. Mislim da je javnost razumjela da bez potpisa koordinatora apsorpcija fondova ne ide jednako brzo. Hvala vam. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili ovu odluku. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda, dva prijedloga odluka o davanju prava priređivanja igara na sreću i to na automatima i u kazinima. Molim ministra Marića da nas izvijesti o kojim trgovačkim društvima je riječ. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, temeljem odluke o broju priređivača kojima se može dati pravo priređivanja igara na sreću na automatima, na području Republike Hrvatske ukupno 55 trgovačkih društava može steći to pravo priređivanja. 43 društva su stekla do sada, te u prosincu 2016. Ministarstvo financija raspisalo javni natječaj za davanje prava priređivanja igara na sreću na automatima za 12 trgovačkih društava. Nakon provedenog natječajnog postupka, predmetnom odlukom pravo priređivanja stječe 5 trgovačkih društava, od kojih su 3 već stekli to pravo 7. veljače 2017. te temeljem ove odluke nastavljaju obavljati djelatnost priređivanja, a 2 su nova koja pravo priređivanja stječu po prvi put. Radi se o društvima Globus Igre d.o. iz Rijeke, Hetrik PSK d.o. iz Dugopolja, H-Club ili Klub d.o. iz Rijeke, Puni broj d.o. iz Zagreba i Zlatna kruna d.o.o. iz Zagreba. Dok u drugoj odluci također temeljem odluke o broju priređivača kojima se može dati pravo priređivanja igara na sreću u kazinima na području Republike Hrvatske, ukupno je 20 tih trgovačkih društava koje može steći pravo. 15 je već do sada steklo i mi smo također u prosincu raspisali javni natječaj za preostalih 5. Nakon provedenog natječajnog postupka samo je jedno društvo to koje je ispunilo sve uvjete i zapravo ovom odlukom i predlažemo da se društvu Super Igra d.o.o. iz Zagreba da pravo priređivanja igara na sreću u kazinima. Hvala lijepo. Dobro, hvala vam. Tko je za ove odluke? Konstatiram da smo ih usvojili. Točka 13. Prijedlog odluke o donošenju izmjena i dopuna plana korištenja financijskih sredstava dobivenih od prodaje emisijskih jedinica putem dražbi u Republici Hrvatskoj za razdoblje 2014-16. Molim ministra Dobrovića da nas izvijesti o ovoj odluci. Izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče Vlade. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost zatražio je preraspodjelu financijskih sredstava temeljem analize realizacije projekata koji se financiraju ovim planom, a koja je pokazala znatna odstupanja u određenim prioritetnim mjerama. Naime, 2015. pokrenuti su brojni projekti energetske učinkovitosti, obnova kuća i zgrada, te su realizirana sredstva u razini više od 140% u odnosu na realizaciju predviđenom planom. Ovom odlukom omogućava se preraspodjela nerealiziranih prihoda rezerviranih za druge prioritetne mjere na mjeru energetske učinkovitosti, te predlažem prihvaćanje ove odluke. Hvala ministru Dobroviću. Tko je za? Hvala. Konstatiram da smo prihvatili ovu odluku. Prelazimo na 14. točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o načinu korištenja dijela viška prihoda nad rashodima javne ustanove Nacionalni park Plitvička jezera, a u vezi pomoći isplate javnoj ustanovi Nacionalni park Sjeverni Velebit. Molio bih ministra Dobrovića da pojasni prijedlog ove odluke. Izvolite. Hvala lijepo. Dakle, predloženom odlukom se 12,4 milijuna kuna iz jednog dijela viška prihoda Nacionalnog parka Plitvička jezera usmjerava u projekt gradnje i uređenje centra za posjetitelje Krasno u Nacionalnom parku Sjeverni Velebit. Taj se projekt financira EU novcem iz operativnog programa Regionalna konkurentnost 2007-13. te je trebao biti gotov do konca rujna 2016.
kada je istekao rok za korištenje EU sredstava. Budući da je gradnja centra za posjetitelje Krasno produljena do kraja veljače 2017. potrebno je osigurati nacionalna sredstva za dovršetak projekta. Do sada je u projekt Krasno uloženo više od 18 milijuna kuna iz EU fondova, koje bi se morale vratiti da se ne osigura nastavak financiranja i njegov dovršetak, te stoga predlažem usvajanje ove odluke. Hvala lijepa. Evo to je jedan dobar primjer gdje jedan nacionalni park svojim prihodima i dobiti pomaže da se dovrši izgradnja i opremanje posjetiteljskog centra drugog nacionalnog parka, dakle Plitvice i Velebit u suradnji. Ja nadam se da će taj posjetiteljski centar u Krasnom privući i velik broj posjetitelja kada se dovrši. Tko je za ovu odluku? Hvala. Konstatiram da smo je usvojili. Točka 15. Prijedlog odluke o pokretanju postupka za sklapanje sporazuma o suradnji za partnerstvo i razvoj između Europske unije i njenih članica i Afganistana. Molim državnu tajnicu Mariju Pećinović-Burić da nas izvijesti o sadržaju ovoga sporazuma. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče Vlade, gospođe i gospodo potpredsjednici, ministri, kolegice i kolege. Ovo je jedan od, kako sam naslov kaže, jedan od onih sporazuma koje u ime vijeća, odnosno članica Europske unije, pregovara komisija i visoka povjerenica. Taj postupak je pokrenut još 2011. godine, sporazum je uspješno zaključen 2015. i sada slijedi njegova procedura nacionalne pripreme za potpisivanje. Sam sadržaj sporazuma mislim da je prilično jasan svima koji znaju koji su najveći izazovi danas, a to su terorizam i migracije, znaju koliko je važno i koliko je baš ovaj aspekt i ova vrsta sporazuma bitna da se rješavaju pitanja i jednog i drugog problema na izvoru. Dakle, ovim sporazumom bi se trebalo pridonijeti daljnoj demokratizaciji Afganistana, izgradnji mira i sigurnosti, poboljšanju stanja ljudskih prava, te dati temelje održivom razvoju Afganistana, čime će se dodatno ojačati dijalog, suradnja i trgovina, te proširiti međusobni odnosi između EU i njezinih država članica i Afganistana. Predviđeno je da se sporazum potpiše drugi tjedan, ako sve procedure budu završene, na margini Vijeća za vanjske poslove u ime Hrvatske, ako bude sve pripremljeno, dakle sa svih strana će to potpisati potpredsjednik Vlade i ministar gospodin Davor Ivo Stier. U tom smislu predlažemo Vladi Republike Hrvatske da donese predmetnu odluku o pokretanju postupka za sklapanje sporazuma između Europske unije, njezinih država članica s jedne strane i Islamske Republike Afganistana s druge strane. Hvala lijepo. Hvala lijepa kolegice Pećinović-Burić. Mislim da je važno s obzirom na naš angažman u Afganistanu, osobito putem oružanih snaga kroz misije NATO-a, sada već skoro 15 godina, da i na ovaj način strukturiramo suradnju i naravno kroz aktivnosti Europske unije, osobito u pogledu migracija koje vidim da su detaljnije regulirane u ovom sporazumu. Tko je za? Hvala. Konstatiram da je Vlada donijela odluku. 16. točka dnevnog reda odnosi se na sklapanje sporazuma između Vlade Republike Hrvatske i Vlade države Kuvajta o uzajamnom ukidanju viza za nositelje diplomatskih, posebnih i službenih putovnica. Ponovno molim državnu tajnicu Mariju Pećinović-Burić da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa radi se o jednom standardnom sporazumu čime se omogućava olakšavanje i pojednostavljivanje putovanja državljana Republike Hrvatske i Kuvajta koji su nositelji diplomatskih, službenih i posebnih putovnica, a konačni cilj ovakve odluke je zapravo unapređenje političkih i gospodarskih bilateralnih odnosa između dviju država. Znamo da generalno vizni režim je pod, dakle, zajednički režim Europske unije, međutim za ovakve vrste viza država članica ima ovlast da to donosi sama. U kontekstu ukupnog razvoja odnosa sa državama u tom dijelu svijeta, dakle uskoro slijedi posjeta na visokoj razini, ide predsjednica Republike Hrvatske sa nekoliko članova vlade,
mislimo da će ovaj potpisivanje ovakvog sporazuma koje je predviđeno tom prilikom pridonijeti da se sveukupni, a ja bih ovdje posebno naglasila i gospodarski odnosi sa državom Kuvajt unaprijede. U tom smislu nema nikakvih dodatnih sredstava iz financijskih iz državnog proračuna koji se traže i predlažemo Vladi Republike Hrvatske da se donese odluka o pokretanju postupka za sklapanje navedenog sporazuma. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Tko je za ovu odluku? Zahvaljujem. Konstatiram da smo je usvojili. Prelazimo na 17. točku dnevnog reda, izvješće o radu Državnog ureda za reviziju za 2016. godinu. Dakle, moramo uputiti naše mišljenje Hrvatskom saboru. Molim ministra Zdravka Marića da nas izvijesti. Hvala lijepo. Gospodine predsjedniče, u 2016. godini Državni ured za reviziju izvršio sve poslove revizije predviđene godišnjim programom i planom rada za 2016. Objavljeno je ukupno 294 revizije, od čega oko 2/3 se odnose na financijske revizije, dakle revizije financijskih izvještaja i poslovanja, a preostala trećina na reviziju učinkovitosti. Obavljeni uvid u financijski izvještaj 49 izvan parlamentarnih političkih stranaka i 49 članova predstavničkih tijela lokalnih jedinica. Financijske revizije se odnose na državni proračun, 27 proračunskih korisnika, 1 izvan proračunski, to je HZZO, 64 lokalne jedinice, 68 visokih učilišta, 2 druga subjekta revizije, 38 političkih stranaka, 6 nezavisnih zastupnika i 2 člana predstavničkih tijela. Za 98 subjekata obuhvaćenih financijskom revizijom izraženo je bezuvjetno mišljenje, za 111 uvjetno, a za samo jednog nepovoljno mišljenje. Revizija učinkovitosti se odnose na 21 reviziju učinkovitosti gospodarenja mineralnih sirovina u Republici Hrvatskoj, reviziju nabave i korištenja službenih vozila proračunskih korisnika državnog proračuna, reviziju provedbe mjera utvrđenih strategijom razvoja turizma Republike Hrvatske do 2020. 21 reviziju rada nadzornih odbora trgovačkih društava, 20 revizija sustava javne nabave u trgovačkim društvima te 21 reviziju upravljanja i raspolaganja nekretninama lokalnih jedinica. U ovom izvještajnom razdoblju, dakle 2016. ured je dao i 1671 nalog i preporuku, što u konačnici ponavljanje nepravilnosti i propusta, odnosno neizvršavanje naloga i preporuka, također utječe na izražavanje mišljenja o financijskim izvještajima i poslovanju. Ministarstvo financija nema primjedbi na izvješće o radu Državnog ureda za reviziju za 2016. Hvala lijepo. Hvala. Da li ima nekih komentara? Ukoliko nema, tko je za? Utičujemo ovo mišljenje Hrvatskom saboru. Prelazimo na točku 17b. Izvješće obavljene revizije učinkovitosti rada nadzornih odbora trgovačkih društava u vlasništvu jedinica lokalne i područne samouprave. Molim potpredsjednika Vlade, ministra Kovačića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Radi potpunog uvida u rad nadzornih odbora trgovačkih društava u vlasništvu jedinica lokalne i regionalne samouprave, te u cilju lakšeg određivanja i praćenja mjera kojima će se uočene slabosti otkloniti, odnosno kojima će se stvoriti pretpostavke za provedbu preporuka Državnog ureda za reviziju, Ministarstvo uprave je u svom mišljenju predložilo da prilikom izrade sljedećeg izvješća u izvješće uđu i podaci o tome jesu li iznosi naknade članova nadzornih odbora u skladu s ograničenjima utvrđenim općim aktima jedinica u čijem su vlasništvu trgovačka društva, jesu li tijekom provedbe revizijskih postupaka uočene nepravilnosti koje upućuju na postojanje osnove sumnje o počinjenju prekršaja, kaznenog djela ili drugog oblika kažnjivog ponašanja, te jesu li u tim slučajevima pokrenuti odgovarajući postupci, odnosno jesu li o tome obaviještena nadležna tijela. Sukladno očitovanju Državnog ureda za reviziju na mišljenje Ministarstva uprave, Vlade Republike Hrvatske predlaže se prihvaćanje izvješća obavljenoj reviziji učinkovitosti rada nadzornih odbora trgovačkih društava u vlasništvu jedinica lokalne i regionalne samouprave. Hvala. Hvala lijepa ministru Kovačiću. Tko je za ovo mišljenje? Zahvaljujem. Uputit ćemo ga u daljnu proceduru. Prelazimo na 18. točku dnevnog reda. Riječ je o izvješću o provedbi nacionalnog programa reformi za 2016. razdoblje travanj-prosinac. Važan dokument. Mi već, kao što znate, imali smo radne sastanke, radimo na pripremi novoga nacionalnog programa za ovu godinu. Molio bih sada ministricu Dalić da nas izvijesti o do sada poduzetim aktivnostima i svem onome što bi trebalo uraditi da se ono što još nije odrađeno ili u tijeku izvrši. Izvolite. Hvala lijepo.
Ovo izvješće je u stvari redovito izvješće koje je obveza kojeg proizlazi iz odluke o koordinaciji aktivnosti unutar okvira za gospodarsko upravljanje Europske unije, to jest Europski semestar. Prethodno izvješće je raspravljala vlada u listopadu 2016. godine, tako da ovo izvješće u stvari predstavlja izvještaj o poduzetim mjerama u razdoblju rujan-prosinac. Kao što znate, nacionalni program reformi usvojen je u travnju 2016. godine i s obzirom da je to jedan od bitnih dokumenta u europskom semestru, predstavlja i dio na određeni način međunarodnih obveza Republike Hrvatske, a ono što u svom sadržaju utvrđuje jesu reformske mjere koje imaju za cilj osnažiti makroekonomsku stabilnost i gospodarski rast. Iako je jasno da je ovo izvješće priređeno i usvojeno u mandatu prethodne vlade, ova je vlada sukladno svom programu nastavila provoditi dio mjera iz nacionalnog programa reformi 2016. upravo stoga jer to predstavlja i dio međunarodnih obveza, a iz razloga što je najveći dio mjera predviđen u ovome programu sukladan osnaživanju gospodarskog rasta, što je temeljni cilj naše vlade. Istaknula bih da je znači u razdoblju od rujna do prosinca iz ovoga plana poduzeto 23 mjere, od kojih bih istaknula samo neke. Akcijski plan za provedbu strategije razvoja javne uprave 2017-2020, što je bio jedan od ex ante uvjeta za korištenje jednog dijela europskih fondova, akcijski plan za smanjivanje administrativnog opterećenja gospodarstva, donošenje zakona o javnoj nabavi, donošenje zakona odnosno zakonskog okvira vezanog uz uvođenje poreza na nekretnine, donošenje zakona o izmjenama zakona o porezu na dobit, ali naravno ne treba posebno naglašavati porezna reforma koja je u primjeni od 1. siječnja, puno je šira i sveobuhvatnija od onoga što je tražio sam nacionalni program reformi. Kao što znate, mi smo na radnim sastancima već raspravili i započeli pripreme za izradu novog programa reformi za 2017. godinu i od kojega naravno očekujemo da će njegova provedba biti i sveobuhvatna i efikasnija nego što je to do sada bio slučaj, pa koristim ovu priliku podsjetiti vas i još jedan put da se negdje početkom veljače približava i rok za definiranje i oblikovanje prvih mjera za nacionalni program reformi 2017. koje ćemo onda moći zajednički raspraviti i utvrditi daljnje korake u pripremi ovog važnog reformskog dokumenta kojeg ćemo za 2017. morati dovršiti do travnja ove godine. Hvala lijepo. Hvala lijepa potpredsjednici vlade. Vjerujem da vam je svima jasno značaj da participiramo na adekvatan način u gospodarskom upravljanju na razini Europske unije, ispunjavamo obveze iz hodograma kojeg podrazumijeva europski semestar i molim vas da na crti onoga što je kazala i potpredsjednica vlade i što smo se dogovorili na radnim sastancima, svi resori budu maksimalno angažirani i u ispunjavanju postojećih obveza i izradi novoga nacionalnog programa reformi, jer nam je on izuzetno bitan i za kontekst procedure prekomjernog proračunskog manjka, makroekonomskih neravnoteža i općenito naš imidž kada ga temeljito analiziraju u Europskoj komisiji. Tko je za ovo izvješće? Zahvaljujem. Konstatiram da smo ga prihvatili. Prelazimo na zadnju točku dnevnog reda na otvorenoj sjednici vlade. Riječ je o prijedlogu zaključka u vezi s tehničkim dogovorom između Ministarstva obrane i Ministarstva
obrane Bosne i Hercegovine o školovanju kadeta iz Bosne i Hercegovine na preddiplomskim sveučilišnim studijima, vojno vođenje i upravljanje i vojno inženjerstvo sveučilišta u Zagrebu. Molim potpredsjednika Vlade, ministra obrane, kolegu Krstičevića da nas izvijesti. Hvala predsjedniče. Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Ovim tehničkim dogovorom utvrđuju se uvjeti školovanja kadeta Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj na sveučilišnim preddiplomskim studijima vojno inženjerstvo i vojno vođenje i upravljanje. Sveučilište u Zagrebu za naraštaj kadeta upisan u akademsku godinu 2016-2017 koji obuhvaća i tri kadeta iz Bosne i Hercegovine. Školovanje počinje dolaskom kadeta na pripremni kamp Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman i traje do dana završetka školovanja, utvrđen studijskim programima i konceptom vojne obuke kadeta. Tehničkim dogovorom utvrđuju se i obaveze koje imaju stranke potpisnice ovog sporazuma za školovanje na navedenim studijama. Predlažem da Vlada Republike Hrvatske donese zaključak kojim je upoznata s navedenim tehničkim dogovorom. Hvala lijepa, vjerujem da smo svi za. Tko je za? Je, zahvaljujem. Evo, mislim da će to biti dobar oblik jačanja suradnje sa kolegama iz Bosne i Hercegovine. Zaključak je Vlada prihvatila. Sa ovim smo zaključili otvoreni dio 19. sjednice Vlade. Hvala vam lijepa.